Pozdrav svima. Evo sam u ovom kratkom videu moj osvrt na sve više svjesnosti što se događa u svijetu i sve više duhovnosti i sve više tog nekog rada na sebi. Vidim da je došlo do toga da ljudi su počeli odlaziti u krajnosti i ono što je praktički najveći izazov, najveći cilj po meni za svakoga je pronaći taj balans. Vidim da se mnogi u tome gube. Znači, lijepo je kad počete raditi sebi, lijepo je kad ste svjesni, ali ne moramo ići živjeti u kolibu, u šumu, odvojiti se od svih da bi mi radili na sebi. Jer na kraju krajeva, gdje god išli, ne možete pobjeći od sami sebe. I gdje god išli, možete ići na kraj svijeta, ako vi nemate riješene stvari sa sobom iznutra, vi ćete, te stvari će vas čekati, ponijet ćete ih sa sobom. Tako da vidim da dosta ljudi se tu zavarava, misli da mogu pobjeći. Ne. Znači, po meni nije ključ. Super je ako se vidite da živite negdje totalno izolaciji, u šumi, u nekoj baraci, divno. Ali mislim da za većinu to nije potrebno, niti dugoročno može biti zdravo. To je jedna krajnost koja je samo za nekolicinu ljudi. I to vidim kad sad kako se nekako diže ta svijest i kako se sve intenzivira u današnjem svijetu, sve više ljudi na taj način razmišlja jer žele kompletno promijeniti način života. Isto tako i sa prehranom. Znači, cijeli život ljudi jedu više obroka dnevno, jeli su puno mesa i sad jednom svi prelaze nekako na to vegetarijansku, vegansku prehranu i super osjećaju. Naravno, jer se toliko godina dugo zlostavljali tijelo. Ali nakon nekog vremena izbalansirat će se to sve i onda će postepeno opet tijelo će tražiti da se pomalo vraćaju te neke namirnice koje ste tako dugo jeli, a onda naglo izbacili. Tako da morate shvatiti da nikakva krajnost nije dobra. Moramo naći taj neki balans. Znači, gdje god tišli, ako nismo sami s ovom ok, nećemo ništa napraviti. Što se tiče prehrane, ako ste toliko dugo jeli mrtvu hranu, životinske proizvode, i odjednom ste prestali, normalno da ćete se sjećati dobro, tijelo će vam se početi čistiti. Ali nakon nekog vremena, opet postepeno, bilo bi dobro možda vraćati u umjerenim količinama kvalitetne izvore životinskih proteina. Ne kažem da vam treba, ali vidim da većina ljudi, pogotovo koji krenu na toj vegansku, vegetarijansku prehranu, ne osjeća se dobro, ali zbog tih svih nekih moralnih, duhovnih, religijskih uvjerenja i tih svih bombardiranja informacija danas koje imamo o tom načinu prehranu, joj ono, ne, nije mi dobro, ali idem i dalje, i dalje se držim te prehrane zato što imam ta uvjerenja. Ono što sam objasnio u knjizi, moramo jako biti pažljivi kada biramo svoje prehrane, ne ih vezati za svoje moralna, duhovna, religijska uvjerenja i za ono što smo čuli, pročitali ili za ono što je sad možda trendi. Znači, nikakve krajnosti nisu dobre, dragi moji. Ne moramo svaki dan jesti životinjske proteine, ali ne moramo ni skroz ih izbaciti. Ne moramo i svaki dan jesti ugljikohidrate, ali ne moramo ih skroz ni izbaciti. Ne moramo raditi svaki dan po 10 sati, ali ne moramo ni ništa ne raditi. Znači, ne moramo uopće svaki dan meditirati satima, ali opet na drugi strani je dobro da uopće ne meditiramo. Znači, tako za svaku stvar, znači, nalaženje tog balansa je ključ, dragi moji. Nemojmo ići u nikakve krajnosti, jer dugoročno to nije dobro i nakon nekog vremena tijelo će vam javiti da mu nešto fali. Znači, to je najveća umjetnost po meni, nalaženje balansa. Znači, ne moramo ići na kraj svijeta da bi rekli, mi smo duhovni ili mi radimo na sebe. Možemo u dva kvadrata svoje sobe ili vani raditi na sebi i biti najduhovnija osoba na svijetu. Znači, nemojte to brkati, nemojte ići u krajnosti, jer po meni dugoročno to nije nikako zdravo, dragi moji. Tako da, s nekim razlogom smo na ovom svijetu i vjerujem smo dobili ovo tijelo da iskusimo sve ove ljepote i da iskusimo sve ove divne stvari što su nam na raspolaganju, ali u umjerenosti i sa velikom svjesnošću. Evo, nadam se da sam malo dao hrane za misli kao i uvijek, da ćete malo razmisliti o ovom i da ćete pokušati naći taj balans koji je prijeko potreban za bilo kakav unutarnji mir i sreću. Nemojte ulaziti u krajnost, dragi moji, ništa to od toga dugoročno nije dobro. Nađemo balans, uživajmo u svemu, ali umjereno, svjesno i sa zahvalnošću. Do sljedećeg videa, pozdrav svima.